koristimo još od prvog razreda i pomoću njih možemo lakše ponoviti i upamtiti ono što smo učili. Krećemo od glavne riječi zadanog pojma i pišemo sve što je vezano uz taj pojam. Zatim dodajemo branje i pišemo sve što je vezano uz taj pojam. Kod umne mape ne moramo pisati rečenice, već samo ključne pojmove i čak i crteže. Lakše pamtimo sliku riječi i skicu nego napisan tekst. Google je digitalni alat pomoću kojeg možemo izraditi umnu mapu. Zanimljiv je zato što u isto vrijeme na jednoj umnoj mapi mogu sudjelovati svi učenici. I njom možemo vidjeti sav naš rad preko projektora. ploča na koju možemo zalijepiti i napisati svoje poruke. Uz poruke možemo dodati fotografije, glazbu, videozapis, poveznicu na neku web stranicu. U Padlet ulazimo pomoću lozinke.